Gospode, evo na seđdu ti padam, pred vječnom tvojom klanjam se dobrotom i molitve ti Bože u stihove skladam proseć, daj mi smisao za ljepotom, Gospode. Evo na seđdu ti padam. Ti znaš da bijah nevin poput rose i poput lijera u proljeću ranom. Al ljudi, med što pod jezikom rose, otrov mi dadoše u bokalu pjano, mada sam bio nevin poput rose. I tada s tvoga skrenuo sam puta i zatrtao kroz pustoš i tamu. Strast mi razum u okove sputa, da ropski dvorim njenom crnom plamu. Ja s tvoga zabasao sam puta. Svoju vjeru i nadu iz srca izgubih. Moju ljubav pomrčuje grijeh. Postadoh sarhoš, ohovi i grubi sad ideal, što mu je vinski mijeh. Svoju vjeru i nadu iz srca izgubih i slavih Bakha kao sveto biće. Veneri peta jezikom sam lizu, vlastitim zubom ja sam svoje žiće, komad po komad kao zvijer grizo. Slaveću Bakha kao sveto biće. Čiji prezir pratio je mene, od sjene moje druzi mi bježahu i sve me čiste klonule se žene. Teško mi je bilo siromahu, jer ljudski prezir pratio je mene. Ja sada bježim pod okrilje tvoje i tvog Kur'ana, tvoje vječne riječi. Gospode, grijehe odriješi moje i bolesnu mi dušu izliječi, ta ja se sklanjam pod okrilje tvoje. Razum prosvijetli mi sada i daj mi snage, daj mi volju jaku, demone sve što može da savlada. Nek tvoja milost svijetli mi u mraku, Gospode, razum prosvijetli mi sada. Raspiri moje stare vjere plamen, vrati mi ljubav i sve stare dare, da tresnem čašom o ledeni kamen i noktom zgrebem venerine čare. Raspiri mi stare vjere plamen. Gospode, evo na seđdu ti i kajem grijehe pred tvojom dobrotom i molitve ti u stihove skladam proseć. Daj mi smisao za ljepotom, Gospode. Evo, na seđdu ti padam.